Magičan vrtić. U jednom veselom gradu postojao je vrtić koji se zvao Čarobna kućica. Nije to bio običan vrtić, bio je poseban. Kada bi djeca ujutro zakoračila kroz vrata, nešto čarobno bi se dogodilo. Sve brige bi nestale, a osmjesi bi zasjali. Jednog jutra mali Marko držao je mamu za ruku i pomalo se bojao ući. Ali čim je ušao, dočekala ga je teta Ana sa velikim zagrljajem. Dobro jutro, Marko, spremni smo za pustolovinu, rekla je veselo. Marko je pogledao oko sebe. Djeca su slagala šarene kocke, crtala slike sa dugom i suncem, a iz jednog kuta čula se pjesma. Što to pjevate? Upitao je Marko. To je naša pjesma o prijateljstvu, odgovorila je djevojčica Lea. Dođi, pjevaj s nama. Marko se ohrabrio i počeo pjevati. Ubrzo su svi zajedno pjevali kao mala razigrana ekipa. Kasnije su izašli u dvorište. Tamo su trčali kroz tunel od grana, ljuljali se visoko do oblaka i gradili dvorac od pijeska. Ovo je stvarno čarobno mjesto, rekao je Marko, dok je pun smijeha preskakao malu rijeku nacrtanu kredom. Prije ručka svi su sjeli u krug, a teta Ana im je pričala priču o mudroj sovi koja je učila znatiželjne životinje brojati. Marko je s uživanjem slušao i naučio novu pjesmu o brojevima. Kad su roditelji došli po djecu, Marko je potrčao mami u zagrljaj. Mama, vrtić je čaroban, sutra opet dolazim, uzviknuo je veselo. Mama se nasmijala i zagrlila ga. Znala je da je njezin dječak sretan i da ga u čarobnoj kućici čeka još puno avantura. A vrtić, on je i dalje sjajio od dječjeg smijeha, pjesme i igre, spreman dočekati sve male istraživače koji će otkriti koliko je vrtić divno mjesto.